Dobar dan i dobrodošli u Mala scena online, dan 90. Moje današnje govorenje potaknuto je reakcijom gospođe Tanje Kalčiček-Radaković ispod mojeg prošlotjednog govorenja o uspavanoj ljepotici, o Trnoružici. Prije svega zahvaljujem gospođi Radaković na njezinim komentarima, jer su me one inspirirale na ovo današnje govorenje. Nadam se da ćete ga naći zanimljivim i važnim. Prije svega za odgoj vaše djece, što manje to bolje, što ranije krenemo sa odgojem to bolje. Pa zato zahvaljujem gospođi Radaković. Kad sam pogledao njezin komentar prvi put, kad sam išao pogledati da li ima kakvih komentara, onda sam se malo onako stresao, jer gospođa Radaković je napisala: gospon Ivica, vi ste katastrofa. Nemojte svojim unucima pričati priče. Pustite to Vitomiri ili kćeri. Naravno, u početku kad sam to pročitao, moj glumački ego je bio jako ranjen, jer ja, budući da sam glumac, ja kao i svaki glumac jednostavno ne podnosim da netko ne voli moju glumu. Ali onda sam shvatio da gospođa Radaković nije shvatila da ja ne pričam priče, nego da pričam o pričama. No, ne taj komentar koji je u svakom slučaju vrlo zanimljiv i zgodan, nego druga pitanja su me potakla na ovaj današnji govor. Pitala je gospođa Radaković: a gdje je Zlurada? Što je sa Aurorom? Sedma vila je sedma od devet. Ja kad sam to pročitao, malo sam sam sebe počeo preispitivati gdje sam pogriješio, što sam to propustio. Ponovno sam išao čitati sve tri varijante uspavane ljepote Trnoružice i od Giambattista Basila, to sam bio dužan, ostao sam vam dužan ime prvog zapisivača. I tamo sam pronašao da su jedina imena koja se spominju je Talija, to je djevojka, i njezina djeca, Sunce i Mjesec. U Perovoj varijanti nema imena djevojka, postoji samo njezina kćerka koja se zove Jutro, Morning, i sin, Dan. Pa sam onda pomislio, možda je to taj Morning zora, pa onda Aurora, možda je od tuda uzeto, ali mi to nije bilo logično. I onda naravno u Braće Grimm nema nikakve Aurore, ima samo Trnoružica. Onda me je Vitomira upozorila da je gospođa za svoj izvor uzela crtani film. I tu mi se otvorila naša današnja tema. Da, upravo je tako. Crtani film je postao izvor o našim razmišljanjima o bajkama i pogotovo crtani filmovi Walta Disneya. Walt Disney od početka svoga rada krenuo je sa crtanim filmovima. Svi se sjećamo Snjeguljice i lica, njezinog lica i patuljaka, znamo svi njihova imena i tako dalje. I onda baš na toj razini imena sam razumio da jedna od bitnih i prvih razlika kada gledamo bajke i kada gledamo Disneyjeve crtane filmove je u tome da u bajkama lica uglavnom nemaju imena. Oni su ili princeze i prinčevi, kraljevi i kraljice. Vrlo rijetko imaju imena. Ako imaju imena, onda su to vrlo znakovita imena, kao što su Ljepotica i Zvijer. Dakle, ona je Ljepotica i Zvijer. Tako i u ovim bajkama o kojima sam ja pričao, Pepeljuga, to nije ime, to je Pepeljuga je dobilo ime zato što spava u pepelu, i tako dalje. Međutim, Walt Disney je dao imena svojim licima i to je prvi falsifikat Disneyjevih pričanja bajki. No, da idemo od početka. U svom prvom govoru, kad sam počeo pričati o bajkama i o arhetipovima, naravno, spomenuo sam nešto vrlo bitno, a to je da se bajke moraju slušati.
ili čitati. Da se bajke ne gledaju. I to sam pokušao objasniti na zakonu arhetipova, gdje govorna, izgovorena riječ pobuđuje u nama asocijativni život, pobuđuje maštu, mi stvaramo slike u svom vlastitome biću, naša nesvijest prepoznaje u licima koje se čita arhetipove, ti arhetipovi se aktiviraju i stvaraju se slike, mentalne slike u našoj glavi. Bajke pripadaju našem unutarnjem svijetu. U krajnjoj liniji, bajke su i nastale kao govoreni materijal. Usmenom predajom su se prenosile tisućama godina iz generacije do generaciju. I prošli put kad sam govorio o Trnoružici, sam rekao kako su te tri primjera Trnoružice vrlo znakovita i divna, jer nam kazuju o tome kako se jedna bajka razvijala kroz vrijeme, odgovarajući na senzibilitet vremena i na ono što pripovjedači osjećaju kao nužnost u svojem pripovjedanju. U svojoj knjizi Jesen srednjega vijeka Johan Huizinga piše o 14. stoljeću kao o stoljeću zvukova, o akustičkoj civilizaciji. U civilizaciji gdje su ljudi komunicirali zvonima. I to je predivna slika. Zvona su se čula. Zvona koja su oglašavala rođenje, smrt, poziv na misu. Sat, svakih 15 minuta čuje se zvono, pa onda zvono iz jednog sela, iz drugog sela, iz trećeg, petog sela, zvonjava zvona. Kad pogledate film Tarkovskog o zvonima, značite o čemu govorim. Govorim o akustičkoj civilizaciji u kojem je riječ imala svoju vrijednost, riječ koja je komunicirala sa našim nesvjesnim, riječ koja je bila slika. Riječ je bila slika. U naše moderno doba mi ne živimo u našoj akustičkoj, nego u vizualnoj civilizaciji. Sve naše iskustvo je vizualno. Više od 75% našeg učenja pripada na, ne znam točno postotke, ali ogroman, najveći broj informacija koje dobivamo i koje pamtimo su vizualna. Mi zapravo više ne slušamo. Vi koji pripadate učiteljskoj branši i koji se bavite djecom i dječjim odgojem, znate da je jedan od najvećih problema djece u tome što ne znaju slušati. Nemaju fokus, nemaju koncentraciju. Ne znaju slušati. Naučeni su na crtani film od 30 sekundi ili jednu minutu. Tom i Jerry obave svoje što imaju za obaviti i to je to. Idemo dalje, idemo sljedeću nekakvu senzaciju vizualnu koja nam se mora servirati. Mi niti glazbu više ne slušamo. Mi glazbu gledamo. Gledamo naše zvijezde pop koje se prave da su lijepi, zgodni i šarmantni. I ne slušamo glazbu. Kada ste zadnji put slušali glazbu bez riječi, instrumentalnu glazbu, zatvorili oči i slušali glazbu i onda vam je glazba stvarala slike i sadržaje. Upravo to je najveći razlog zašto sam tako jako i žestoko protiv crtanog filma koji uzima bajke za svoje teme. Nisam protiv crtanog filma. Ja osobno sam veliki ljubitelj filma i obožavam crtane filmove. Konačno, moje djetinjstvo je obilježio Walt Disney. Pa i Buga, kad je bila mala, davali smo joj, ja sam sam, budući da sam sam volio crtane filmove, donosio sam sa svojih putovanja crtane filmove i prikazivali smo joj to. I sjećam se kad smo zajedno posjetili Disneyland,
u Los Angelesu. I kad je ona došla u Disneyland i kad je došla u audijenciju kod Mickey Mouse, ona se raspametila. Ona se raspametila kad je Mickey Mouse nju primio i rekao je dobar dan, Bugo. Buga je ovako napravila i nije mogla vjerovati da Mickey Mouse zna njezino ime. To je predivno jedno iskustvo i nemam ništa protiv Mickey Mousea i svih izmišljotina Walta Disneya. Dapače, obožavam ih. Obožavam Mickey Mousea, obožavam sve crtane filmove koje su izmaštane iz njihove glave, koje su nam prezentirane. Pa i novije crtane filmove kao što su Lion King, recimo. Obožavam Lion Kinga i sve one crtane filmove koje se temelje na pričama, realističnim pričama. Međutim, kada Walt Disney takne u bajku, onda ja jednostavno to ne mogu i zato što je to jedan dublji razlog u svemu tome. Nije tu samo pitanje Walt Disneya i njegovog falsifikata svih bajki. Da, jer to su falsifikati. Vizualna civilizacija utječe strašno na razvoj dječje psihe, jer prije svega na razini maštovitosti i mašte, dijete dobiva gotove proizvode kroz filmove. Neću uopće taknuti kompjutere i kompjuterske igre, jer to je bolest, to je pošast, to zaslužuje jednu drugu i posebnu temu. Ta ovisnost o kompjuterima, o pametnim telefonima, o svim gadžetima koje djeca koriste i koje mi kao roditelji guramo djeci pred njihove oči, ne bili ih zaslijepili, ne bili ih potpuno autantanizirali, ne bili ih potpuno oprali mozak, da bi im onda mogli usaditi one sadržaje koje naše potrošačko društvo želi da im usadimo, a to je da kupujemo proizvode koji zatupljuju mozak. Bajke, s druge strane, kada se pričaju ili kada se čitaju, niko više ne čita, za Boga. Niko više ne čita knjige, nego svi gledaju filmove. Čitati knjige, čitati bajke djeci, da, i one okrutne bajke koja će probuditi u djeci njihov intimni, duboki, arhetipski, nesvjesni svijet. Bajke koje će im probuditi njihovu vlastitu maštu. Bajke u kojima će se oni identificirati sa junacima i u bajkama pronaći smisao života. To je ono što ja sebi uzimam kao svoje umjetničko poslanje. Bruno Bettelheim u predgovoru svoje knjige Smisao i značenje bajki, kao je isto tako loš prijevod na hrvatski, jer to je prijevod, ime knjige je Čarolija bajki. Ne Smisao i značenje bajki, nego Čarolija bajki. U predgovoru, u prvom rečenici predgovora, Bruno Bettelheim piše da se svi mi u životu pitamo o smislu naših života. I kroz taj predgovor govori o potrazi za smislom života i pronalazi ga u bajkama. Citirat ću samo Friedricha Schillera, koji je rekao: dublje značenje leži u bajkama koje su mi pričali u djetinjstvu, nego u istini koju uči život. Schiller. Bajke koje se pričaju, koje se govore, koje dijete u svojoj identifikaciji pronalazi put do samoga sebe i do smisla života. To je Bruno Bettelheimu, iako se ja sa Brunom Bettelheimom i toj freudovskom analizom previše ne slažem, ali taj predgovor je toliko značajan i važan da svakako preporučujem da ga pročitate. Što sam još htio reći? Nije samo crtani film ubio bajke. I kazalište ubija bajke svakodnevno.
Svako postavljanje bajke na scenu, realistično postavljanje bajke na scenu, je ubojstvo bajke. U Kini, kad sam tek počeo putovati Kinom, primijetio sam da je u gotovo svakom, ali svakom gradu u Kini, najpopularnija kazališna predstava za djecu Snjeguljica i sedam patuljaka, napravljena copy-paste Walta Disneya. Čak i u kazalištu ovom u kojem sam ja preradio svoju predstavu prošle godine, na velikom plakatu postoji slika iz predstave Snjeguljica i sedam patuljaka, koja je napravljena, dakako, kao Disney verzija. Snjeguljica mora biti obučena kao što je obučena u crtanom filmu, a patuljci moraju imati maske. Imaju maske koje pokazuju lica patuljaka iz crtanog filma. I onda dolazite do jedne smiješne situacije na toj fotografiji. Snjeguljica, normalna glumica koja glumi Snjeguljicu, a patuljci su za tri glave veći od Snjeguljice, jer ta maska kad dođe na glumca, onda patuljak je velik metar i pol, dva metra, puno veći od Snjeguljice. Nešto prestrašno. Ali nemojte misliti da se tako nešto slično ne događa i u Hrvatskoj. I u Hrvatskoj pokazuju se bajke i pričaju se bajke bez ikakvog odnosa prema tim bajkama. Nisam protiv postavljanja bajki u kazalištu na jedan drugi način. Ako bajke su inspiracija za neku temu koju želimo dijeliti sa djecom, onda uzmemo bajku, pa uzmemo iz bajke nešto što nas zanima i onda to radimo kao kazališnu predstavu. Ali postavljati bajku na pozornicu kao slikovnicu, ilustrirati ju, i to još tako da uzimamo slike, motive, pa i glazbu a la Čajkovski, romantična glazba, i pjevanje, tradicija američkog music halla i tako dalje, to je nešto što ubija potpuno bajku i smisao bajke. Međutim, ta vizualna kultura i taj crtani film je toliko snažan i toliko jak da jede sve ostalo. Jedan od najljepših primjera je jedan od mojih najdražih crtanih filmova, a to je Mulan. I Bugi je to jedan od najdražih crtića. Mulan, koji se temelji na staroj kineskoj pjesmi. To je pjesmi o djevojci koja se žrtvovala za svoga oca i otišla u vojsku, u rat. I kad se vratila, su tek onda svi shvatili da je ona djevojka. I cijela pjesma završava riječima: kada gledate dva zeca kako trče po livadi, vi ne znate ko je od njih muško, a tko je od njih žensko. Ta pjesma je, Mulan, je jedna od osnova kineske kulture. Mulan se uči u školama i ne možete dobiti prolaznu ocjenu na završnom ispitu ako tu pjesmu ne znate na pamet. Moji studenti svi znaju na pamet Mulan od A do Ž, do kraja. Međutim, što radi Disney? Disney uzima tu predivnu, zapravo moralističku pjesmu koja se zalaže za žrtvovanje djece u ime svojih roditelja i za svoje roditelje, uzima da bi radio jednu notornu hollywoodsku ljubavnu priču. Način na koji on tretira ta lica i to ljubavnu, a pogotovo način na koji tretira zmaja, onog kvazi šarmantnog zmaja koji je tak zgodan i koji šašav i radi svakakve gluposti, to je potpuna izdaja kineske kulture. Međutim, što se događa? Kinezi su sami poludili za tim crtanim filmom. I oni sami izdaju svoju vlastitu kulturu i svoju vlastitu povijest, ne bi li prigrlili taj svemoćni medij crtanog filma. Mogao bi još puno govoriti o tome, ali neću. Neću jer se zalažem za to da vratimo dignitet bajkama. I želim iskoristiti ovu priliku da najavim sljedeću sezonu kazališta Mala scena,
koja će se odvijati upravo na ovom tragu. Vraćanje digniteta bajkama i pričanju bajki. Ne pokazivanju bajki, nego pričanju bajki. Repertoar u idućoj sezoni kazališta Mala scena bazirat će se upravo na tome, na pričanju, na pripovjedanju bajki. I to onih najpoznatijih, najobljubljenijih bajki. Želimo time prije svega prekinuti ovu spiralu propadanja naše djece. Da, to odgovorno govorim, da naša djeca uz televiziju i uz kompjutere propadaju neminovno. Ta je opasnost već tako fatalna da prijeti istrebljenju. Možda su moje riječi prežestoke, ali imat ću prilike i Vitomira će sasvim sigurno govoriti o tome u svojim obraćanjima, u tom pogubnom utjecaju kompjutera. Bajke se moraju vratiti svom izvorištu, izgovorenoj riječi, snazi arhetipova, poistovjećenju slušatelja sa herojima. Moramo djeci omogućiti da vrate mogućnost slušanja, fokusa, apsorpcije, uronjenja u priču, u bajku. Pa će onda tako i bolje učiti i bolje spoznavati život. Proširit ćemo im vokabular, pismenost i tako dalje. A Walt Disneya, gledajte Mickey Mouse, on je izvrstan. Joj, obožavam Mickey Mouse-a. I Buga ga voli, Mini. Sve one originalne crtane filmove, sva ona lica koje je Walt Disney izmaštao, da, to da, gledajte to, ali izbjegavajte crtane filmove i pokazivanje crtanih filmova djeci. A Mala scena će se potruditi da vam donese izvornu riječ.